Evo ga, dobrovečer svima. Po četvrti put u ovoj radionici utjecaj suvremenih umjetnika na politiku i dakle utjecaj politike na kulturno stvaralaštvo. Mislim da smo već kroz dosadašnji krug predavanja na neki način uspjeli dokazati tezu kako su to dva pojma koja se ne isključuju, iako je možda nekada u ljudskoj povijesti zapravo bilo zamišljeno da su to dva odvojena pojma, međutim to je bilo u trenutku dok politike nisu toliko snažno utjecale na oblikovanje društava. Dokazali smo i prikazali smo već na koji način, recimo, i ajmo to tako reći, manje značajne političke jedinice mogu utjecati na razvoj određenih stilova umjetnosti, na razvoj pojedinih protagonista umjetnosti, gdje se nerijetko itekako može zapravo vidjeti favoriziranje određene grupe umjetnika ili favoriziranje određenih stilova, kažem, od strane i tih najnižih ustrojbenih jedinica političke vlasti, kao što su jedinice lokalne uprave i samouprave. Kako god bilo, iako mi pratimo jedan opseg demokratskih procesa prilikom, na primjer, izbora ravnatelja pojedinih gradskih galerija ili ravnatelja gradskih muzeja, dakle, nije nikakva tajna da su često upravo ti pojedinci u svom narativu i na kraju krajeva ideologiji koju žive, a svako od nas ipak živi po nekakvoj matrici. Dakle, nerijetko su ti ljudi, da tako kažemo, barem simpatizeri vladajuće političke opcije, te onda naravno kroz taj model kad se uspostavi, da tako kažemo, ta formalna struktura vlasti, i oni mogu na neki način kroz tu strukovnu dimenziju realizirati favorizaciju ideoloških oblika kojoj su sami privatno skloni. Dakle, opće razmišljati o čovjeku kao o pojedincu koji je lišen bilo kakvih društvenih ili političkih ideja je na kraju krajeva zapravo vrlo naivno. Također vrlo je naivno razmišljati na način da određene pozicije moći nemaju interesa za razne kulture ili za razne umjetnosti, jer to jednostavno nije istina, s obzirom da svaka ideologija, svaka politika, na kraju krajeva i svaki režim, zapravo trebaju i svoj određeni društveni izričaj. Svaka umjetnost u biti dio je tog globalnog društvenog konteksta kojemu određeno društvo teži i u kojem ga određeno društvo oblikuje. Dakle, umjetnost je u tom smislu samo jedan od mnogih oblika koji su na neki način živo modularno tkivo i mogu se, dakle, oblikovati prema potrebi i prema određenim standardima koje samo društvo, odnosno koje same politike nametnu. Dakle, suvremeno društvo je dinamično, dakle, ajmo to tako reći, promjene, društvene promjene kao i nametanje određenih ideja i tipologija modernosti su puno brži. Dakle, u tom smislu to su nekakvi trendovi koji se, ajmo to tako reći, puno brže izmjenjuju. Međutim, mimo tog trendovskog stanja, dakle, postoji to stanje, da tako kažemo, intimne pripadnosti koje nosi određenu identifikaciju. Već smo zapravo prikazali kako je u osnovi moguće da se, na primjer, kroz određene muzeje ili galerije, dakle, preko određenih simpatija potaknu galerijske izložbe pojedinih umjetnika, gdje je vrlo jasno izraženo i gdje, recimo, određene politike, a ne samo, dakle, nekakve nezavisne zaklade financiraju školovanje umjetnika, koje bi onda trebalo, dakle, čiji bi tematski opus trebao biti stvaran
po matrici, naravno, prema kojoj određena zaklada ili ustanova, institucija koja financira školovanje, traži tu nekakvu rekuperaciju svog uloga. Jel? U tom smislu to zapravo nije ništa novo. Vidjeli smo kada smo pričali o cijeloj jednoj strukturi koja je naravno imala tu mogućnost, kada smo govorili na primjer o Izidoru Kršnjavom kao jednom od izuzetnih mecena u hrvatskoj povijesti koji je stvorio cijelu jednu generaciju i likovnih i kiparskih umjetnika upravo sa tim načinom da ih je i financirao, a onda im zapravo i otvarao prilike gdje su kroz institucije mogli predstavljati svoja djela ili ih zapravo i predavati. Dakle, to je bio nekakav, da tako kažemo, arhaični PR sustav gdje su ti pojedinci dobivali, dakle, značajnu preporuku od osobe koja je bila u sustavu vlasti. Dakle, puno toga se nije promijenilo ni do današnjih dana. Možda još pojedinac koji je značajno utjecao, da tako kažemo, na jedan takav oblik stvaranja umjetničkih krugova i pojedinaca na način da ih oblikuje kao prepoznate umjetnike, je bio i sam Josip Juraj Strossmayer, koji je također, dakle, imao svoje zaklade za stipendiranje umjetnika. Danas mi zapravo u toj suvremenoj politici, da tako kažemo, nemamo jasan politički stav što to, da tako kažemo, službene institucije žele potaknuti u svom umjetničkom izričaju, odnosno te tendencije su do jedne razine više ispoljene prema toj evropskoj globalnoj tendenciji zapravo, gdje se ide u jedan tip stvaranja takozvanog evropskog mainstreama, koji je jedan pokret globalističkih karaktera, ali koji nema tu nekakvu identitetsku sliku, a onda kroz to zapravo nema ni tu nekakvu ideologijsku strukturu. Kako god bilo, svaki pravac, povijesni, književni, umjetnički, zapravo treba nešto što možemo nazvati ideologijom. To ne mora nužno biti ideologija u nekom negativnom kontekstu, u negativnom smjeru, nego to treba biti, dakle, ta ideologija, njezin osnovni smisao je stvaranje koncepta i zapravo programa. Dakle, taj program po kojem pojedinci djeluju, u kojem djeluju u svom stvaranju, koje zapravo objašnjava njihove želje i programe, jel, to u ovom trenutku na toj globalnoj sceni ne postoji. Pa se do jedne razine nekako stječe dojam da je u pitanju stvaranje tog nekakvog općeg bućkuriša gdje se ne zna tko je, da tako kažem, koga možemo istaknuti kao lidera skupine, koga možemo istaknuti kao nekakvog, da tako kažemo, idejnog začetnika, gdje se ne vide uopće ti nekakvi jasni ciljevi, ali mogu se primijetiti favorizirane skupine. Isto tako kada govorimo o tim sustavima mecenata, dakle, već smo se zaključili da sama država, sama formalna politika ne zauzima stav. Dakle, ona pokušava kroz nekakve, da tako kažemo, opće imenice kao što su, ne znam, transparentno ili tako dalje, ili izvrsnost. Dakle, to su u biti imenice koje, kada ih stavljamo u jedan opći kontekst, zapravo ne znače ništa. I u tom smislu, dakle, država sama nema jasnu politiku podupiranja umjetnosti u smislu čemu ta umjetnost treba služiti, koji bi bili zapravo centri tih umjetnosti, koja je njihova svrha i na kraju krajeva kako ta umjetnost zapravo uopće može postati uključivom. To je sad također jedan, u biti, glagol koji se vrlo često koristi i, ja bih rekla, zlorabi, a da nema nekako jasno definirano značenje, zaista sad ovisi o kontekstu u kojeg ga se stavlja. Sad ako mi govorimo o
uključivoj umjetnosti, onda to znači da bi je prije svega jedan velik broj gledatelja trebao akceptirati, dakle trebate je prihvatiti, a da biste uopće to mogli, vi je trebate razumjeti. Što znači da vam ta umjetnost, osim toga što vam mora biti dostupna, mora vam biti i razumljiva. Ljudi će se puno lakše naravno identificirati kroz neke stvari koje su njima dostupne, koje su im životne, koje su im iskustveno bliske. Jel? Tako da, ukoliko će se kroz umjetnost nastojati prikazati jedan, da tako kažem, nedodirljivi život promatračima, on se neće moći identificirati s tom umjetnosti, ona će ostati neuhvatljiva i samim time neće biti zapravo primjenjiva ni na koji način. Ako govorimo primjerice o arhitekturi, dakle, to će biti struktura i modela oblikovanja koju niko zapravo neće u primjenjivoj varijanti htjeti preuzeti. Dakle, to može potencijalno biti stvaranje urbanističkih schema koje ni na koji način neće ostaviti svoj trag na lokalno stanovništvo, odnosno na lokalno pučanstvo gdje se pokušava primijeniti i u tom smislu zapravo nikada neće naići na tu pozitivnu reakciju. Što naravno ne znači da umjetnost kao tako uopće mora izazvati pozitivnu reakciju u trenutku svoga stvaranja, ali ona mora biti poticaj koji barem navodi konzumente umjetnosti na nekakvo razmišljanje. Naprimjer, imamo konkretnu situaciju trenutno, evo ako baš govorimo o izuzetno suvremenom razdoblju, na Sisačko-Moslavačku, na Sisačko-Moslavačko područje koje je izuzetno pogođeno potresom prije godinu dana i gdje postoje, zapravo tu su sada u jednoj radikalnoj situaciji koja je izazvana prirodnom katastrofom, tu su sada, na primjer, postavljeni igrom slučaja, naravno, i ne kao organizirana želja i potreba, ali postavljene su pretpostavke, na primjer, za jedan novi koncepcijski postavljen model izrade naselja koja bi trebala biti, da tako kažemo, ograničeno uporabna. Jel? Odnosno, da se naselja, na primjer, konstruiraju na način da budu maksimalno iskoristiva za sve stanovnike, odnosno za cijelu tu lokalnu zajednicu. Međutim, što vi radite? Vi zapravo idete obnavljati kuću po kuću koju su međusobno izuzetno, dakle, udaljene jedna od drugih i sad zahtijevate određeni infrastrukturalni maksimum u smislu, ne znam, do svakog tog objekta, do svake štale, treba imati asfaltiranu cestu. Jel? Dakle, to je koncepcijski zapravo loša ideja i gospodarski loša ideja. Umjesto da su se stambene jedinice, da tako kažemo, na neki način napravile po svim suvremenim i modernim principima urbane gradnje, ovdje naravno primarno vezane ne za urbana središta, već za seoska središta, ali na taj način konstruirana da su, na primjer, te zajedničke uporabne jedinice poput, ne znam, raznih mlinova ili raznih preša ili, ne znam, garaža za kombajne i tako dalje, jel? Da su one napravljene, ono što se kaže, u centralnoj poziciji samoga sela, a ne da su disperzirane i udaljene međusobno po nekoliko kilometara. Jel? U tom smislu, tu se vrlo jednostavno mogao sada ponuditi jedan koncept izgradnje, da tako kažemo, modernih ruralnih naselja sa stambenim jedinicama koje bi bile prilagodljive, na primjer, samom podneblju. I tu su, dakle, hrvatski arhitekti sada zapravo mogli pokazati, na primjer, svu svoju umjetničku prilagodbu, ali i praktičnost u svom izrazu gdje bi uporaba bila zaista realno brza. Dakle, ne sad samo arhitekti, već ono kao podjedinica sami urbanisti. Međutim, to u ovom smislu uopće nije dolazilo u obzir i, nažalost, upravo je to dokaz koliko umjetnost u Hrvatskoj u ovom trenutku, dakle suvremena umjetnost, zapravo kaska za tim suvremenim izazovima gdje ona može ponuditi određeno rješenje
i na neki način model praktičnijeg načina života. Dakle, ona može kvalitetno i zaista originalno participirati u sustavu života stanovnika Hrvatske, ali ona to odbija. Ona zapravo ima jedan oblik apstrakcije koji je jednom velikom dijelu građana Hrvatske, konkretno ako govorimo o hrvatskim prostorima, u ovom trenutku potpuno nepotreban. Dakle, ono što će se paradoksalno, dakle, nakon samog potresa naći kao određene instalacije ili, dakle, izložbe u nekim galerijskim prostorima, biti će, na primjer, fotografije sa mjesta potresa, međutim, one su za stanovnike toga kraja kojima se ta fotografija izlaže. One nisu umjetničko djelo, već su one zapravo informativnog karaktera, s obzirom da su ti stanovnici to doživjeli. Na nekom drugom dijelu kugle zemaljske, dakle, to može biti umjetničko djelo, međutim, lokalno stanovništvo to ne doživljava kao umjetnost. Čak štoviše, reakcije su izuzetno negativne, jer se potiču te negativne emocije stanovnika, odnosno negativno sjećanje na samu katastrofu. I to je možda jedan od dokaza kako umjetnost u biti može djelovati na krivi način, odnosno ima svoj krivi, da tako kažemo, početni položaj. Što naravno nisu krivi sami umjetnici u tom smislu, oni imaju pravo pokušavati, jel? Međutim, i opet je tu jednim dijelom politika možda mogla dati šansu kroz ovakve, tako kažemo, velike, ali vrlo korisne projekte i nekako to, tako kažemo, oboj u jednoj tragičnoj situaciji. Dakle, u toj situaciji vi u biti ne trebate podsjećanje na to da živite u ruševini, vi zapravo trebate ono što se zove konstruktivno rješenje. Jel? Umjetnost može dati konstruktivno rješenje, zaista može, ali nažalost često taj segment kao takav izostane. Jel? E sad, općenito, ono što smo već rekli, dakle, u suvremenoj umjetnosti, da izostaje taj koncept nekakve jasno omeđene cjeline. Sjećate se da smo, kad smo govorili o modernoj umjetnosti s početka 20. stoljeća, onda smo zapravo govorili o cijelom jednom spletu izama, jel? Dakle, imali ste kubizam, fovizam kao nekakve smjerove. Međutim, sve to je zapravo potpuno izostalo u ovom, dakle, u zadnjih 10 godina, zadnjih 10 godina 20. stoljeća i ovome što možemo direktno, dakle, nazvati tim konceptom suvremene umjetnosti, a koja je nešto što se događa, ono što bismo rekli zapravo direktno sada. Jel? Često zapravo postoji velika razlika između te potrebe i onoga što umjetnici u suvremenoj umjetnosti žele prikazati. Ono što je možda gdje možemo zaključiti do jedne razine da je Hrvatska imala, odnosno hrvatski povijesni prostori, pa i u onom razdoblju sada druge Jugoslavije, da je imala jedan oblik umjetničkog deficita na jednoj razini, je činjenica da je došlo do određenog tipa, da tako kažemo, stvaranja koje je zaista bilo politički determinirano, odnosno politički definirano. Jel? U tom smislu tu treba vrlo jasno istaknuti, da tako kažemo, tu kulturu, odnosno umjetnost takozvanog socrealizma, koja je imala naravno svoje vrlo značajne protagoniste, a čija je zapravo svrha bila na neki način prikazati tu, da tako kažemo, takozvano radničko samoupravljanje i u biti radničku klasu kao jednu od najvažnijih za samu proizvodnu, radikalnu proizvodnu epohu u ljudskoj povijesti. Inače, ta doktrina kao doktrina,
Dakle, i tu sad opet vidimo da imamo određenu doktrinu. Dakle, kako god bilo, ona može imati negativni kontekst, ali je u pitanju ipak doktrina, jel? Dok u suvremenoj umjetnosti, kažem, ona konstantno izostaje. Dakle, to smo govorili već prošli puta kada smo u biti govorili o tom, o toj školi raznih dekonstrukcija, gdje se čini da je to jedini osnov i temelj suvremene umjetnosti. Dakle, u socrealizmu, koji je naravno nastao gotovo paralelno kada i fašizam i nacional socijalizam, u biti kao dogmatski režimski sustavi. Dakle, u SSR-u 1930. godina možemo čak reći kao jedan dio odgovora na ono što se događalo u takozvanoj, da tako kažemo, zapadnoj Europi, jel? Dakle, socrealizam je odgovor tog istoka, dijela, dakle, evropskog istoka i ono što je puno važnije, ovog velikog azijskog dijela kontinenta, gdje umjetnost treba izražavati zapravo prema toj školi, prema toj doktrini ideje socijalizma. Međutim, ono što je tu još važno, i slijediti odgojne ciljeve koje postavlja komunistička partija. Odnosno, nekakva, to se zove partijnost umjetnosti, uz eventualno, dakle, kritičko sagledanje svih tih ranijih pravaca, na primjer u književnosti ili slikarstvu. Nakon svršetka Drugog svjetskog rata, naravno u trenutku kada mi dolazimo do jedne drugačije, da tako kažemo, podjele svijeta, naravno da se i ta doktrina zapravo širi sada i na zapad, odnosno svugdje tamo gdje ta, da tako kažemo, komunistička vlast osvaja većinski politički prostor. E sad, dakle, kao što u jednom velikom dijelu možemo diskvalificirati nacističku umjetnost i u biti definirati je kao jedan dio nametnutih ideoloških umjetničkih obrazaca, dakle, isto se može i sa ovom umjetnosti napraviti. Recimo, možemo joj osujetiti preveliku deskriptivnost, na koncu, na kraju krajeva, jel, i to pretjerano naglašavanje fizičke snage pojedinaca, te takozvane radne klase, što i dan danas, vi kada gledate zapravo sve one spomenike, jel, koji će nastati u biti kao iskaz jedne, tog dijela umjetnosti, gdje su zapravo svi, ne samo radnici, nego i vojnici i pojedinci koji su sudjelovali u nekakvim partizanskim pokretima otpora ili tako dalje. Dakle, tu se inzistira na toj nekakvoj monumentalnosti, grandioznosti. Oni imaju prenaglašene mišiće, dakle, pleća i prsa su im nadnaravne širine. Jel? Uglavnom, dakle, nose jednu poruku o u biti snazi određenog režima, koja možemo, dakle, iz praktičnog života znati da je bila iracionalna. Jel? U biti, još razdoblje nakon oktobarske revolucije tražilo je to nekako svoj pravi umjetnički izraz za nešto što možemo nazvati novim društvom, jer tu se društvo zapravo izuzetno radikalno promijenilo. Jel? Naime, oktobarska revolucija zaista je bila klasna borba, gdje čak ni onaj, da tako kažemo, elegantni prijelaz iz jednog monarhističkog razdoblja u kapitalizam preko, dakle, ove strukture buržoazije, u biti je bio nemoguć. Dakle, sve ono što se u Parizu događalo početkom 20. stoljeća, a nositelji tih promjena, kako god bilo, bili su predstavnici buržoazije, ovdje zapravo je izostalo. Taj nagli prekid jedne društvene stvarnosti i to naglo započinjanje sa drugom društvenom stvarnosti, jel, sa revolucionarima, u biti načelno u samoj dogmi trebalo je dovesti do
više umjetničke slobode i do većeg dijela eksperimenata. Međutim, naravno, to se zapravo kao takvo nije dogodilo. Zašto? Do 30. godina 20. stoljeća režim se zapravo već stabilizira i počinje ono što bismo stavili pod navodnike sređivati stanje u kulturi. To je zapravo značilo, jer možemo primijetiti da je u biti taj revolucionarni pokret bio zaista destruktivan što se tiče postavljenih institucijskih okvira, jer on ih sve ukida u biti i na taj način da evo politika direktno djeluje u samu srž, odnosno u samo umjetničko djelovanje, u same unutarnje umjetničke konstrukcije, jel? Dakle, i osniva nove. Te nove institucije prije svega, dakle, imaju nove ljude oko sebe. Dakle, to su novi pojedinci, homo novus, koji možda i nemaju određene, da tako kažemo, specifične umjetničke vještine, ali ono što imaju zapravo imaju određenu podložnost i, dakle, sposobnost da budu potpuno poslušne, da tako kažemo, postojećem režimu koji je već itekako pokazao svoj revolucionarni karakter i u tom smislu jednu zapravo veliku brutalnost. Jer revolucija je u SSR-u zaista, ono što se kaže, jela svoju djecu. Jel? Dakle, u tom smislu te socijalističke institucije bile su vrlo slične komunističkim institucijama koje su osnivane na području, na primjer, Hrvatske u trenutku kada dolazi do partizanskog preuzimanja vlasti, gdje znamo da imamo, dakle, institucije suda u kojima, dakle, gdje zadaće sudaca, odnosno gdje poslove sudaca ne vrše suci, ne vrše čak ni ljudi koji su završili pravo, nego ih vrše dakle, oni koji su bili odani NOB-u. Dakle, u tom smislu možemo reći da hrvatski prostori zapravo taj oblik revolucionarnosti doživljavaju po prvi puta u tom zaista jednom drastičnom obliku nakon svibnja i lipnja 1945. dok je Rusija, da tako kažemo, taj svoj oblik revolucionarnog preuzimanja institucija prošla ipak nešto ranije. Međutim, tada su već jasno postavljeni ti modeli, jel? Dakle, te revolucije. Prvi teoretičari, da tako kažemo, tog stila, tog proleterskog realizma, pojavili su se još idejno početkom 20. stoljeća i tu se vidi, dakle, taj veliki odmak od onih kretanja koja možemo primijetiti, na primjer, u Parizu, dakle, kada u tom razdoblju cvate nekakav fovizam, kubizam je u svojoj konstruktivnoj fazi. Dakle, ovdje imamo zapravo jedan osiromašeni umjetnički pokret koji razmatra na način da zapravo dekonstruira sve dotadašnje umjetničke elemente i u biti ništa od svega što je stvarano do tada ne prizna uopće kao umjetničko djelo. Termin socijalistički realizam u biti skovao je sam Ivan Gronski, koji je bio u biti čelnik organizacije pisaca, jel? I to je, dakle, Saveza sovjetskih pisaca i, dakle, ono što smo rekli, taj pamflet, jel? To je ono što suvremenoj umjetnosti nedostaje, taj pamflet o toj umjetnosti tog partijskog realizma donosi uobličen, u određenu pisanu formu već 1932. godine. Ono što je tu važno reći, dakle, tu se vidi to simbiotičko djelovanje i slikara, i pisaca, i kipara. Dakle, cijele umjetničke strukture, a ne samo one strukture koja je, dakle, djelovala kroz umjetnost, na primjer, kroz arhitekturu ili sami urbanizam. Dakle, u tom smislu mi možemo
zaključiti da ovdje možemo govoriti o određenom pokretu, jel? Međutim, i koji ima, dakle, zadovoljenu i tu formu da ima taj neki svoj proglas, odnosno manifest, ali inauguracija ovog pokreta događa se tamo sa Maksimom Gorkim, odnosno on je doslovce inaugurirao ovaj umjetnički pravac 1934. na prvom kongresu sovjetskih pisaca. I dakle, uopće ta terminologija tih kongresa sovjetskih pisaca i tako dalje, dakle, neodoljivo zapravo u formi, u samom nazivlju, jel? Dakle, podsjeća zapravo na političke konstrukcije, a puno manje na umjetničke konstrukcije. I već na taj način, dakle, ostavlja se dojam da je u pitanju bio jedan politički programski splet događaja koji je trebao pokriti, da tako kažemo, i umjetnost. Ono što je zanimljivo, socrealizam u biti vrlo kritično se odnosi prema nečemu što je također određeni paradoks, prema nečemu što oni navode da je bila avangarda malograđanštine. Jel? Zapravo to se odnosi na ono razdoblje, da tako kažemo, još traženja, revolucionarnih traženja. Jel? Dakle, nakon što je u biti uspješno, da tako kažemo, deinstalirana carska Rusija i nakon tog neuspješnog pokušaja da određeni dio buržoazijskih ili buržoaziji sklonih pojedinaca, jel, da preuzmu sustav upravljanja, odnosno da se nametnu kao jedan oblik gospodarske matrice, njih se sada prije svega kroz književnost u biti napada, odnosno njih se kritizira. I dakle, gdje taj pojam malograđanštine postoje kao jedan izuzetno negativan pojam, pojam za ismijavanje. U tom smislu od umjetnika se vrlo jasno traži, dakle, da se odmaknu od tih nekih, da tako kažemo, intimnih tema koje bi možda mogle biti sadržane u, ne znam, nekim obiteljskim sferama, već se vrlo jasno postavlja kao osnovni cilj, da tako kažemo, tih vladajućih sustava, gdje se vladajući sustav treba prije svega slaviti i gdje se treba prezentirati te pojedince na vlasti kao jako znakovite i zaslužne pojedince. Međutim, jedan dio, naravno, takve prakse, veliki umjetnici toga doba odbili su pratiti i prihvatiti, kao recimo Mihail Bulgakov ili Boris Pasternak. Vrlo je malo u biti pisaca koji su bili ograničeni tim jasno postavljenim strukturama, na doslovce na taj jedinstveni, da tako kažemo, čudan način, ali zaista je umjetnost u tom smislu bila vrlo, vrlo restriktivno ograničena i omeđena. Dakle, malo je autora uopće uspjelo, ako govorimo o književnosti, stvoriti svoja znamenita djela, na primjer, pogotovo ako se na realni način pokušava prikazati za ono vrijeme nešto što bismo uspjeli okarakterizirati kao suvremena Rusija. Jel? Naravno, postoje pojedinci koji će kroz autobiografsku fabulu to uspjeti napraviti, kao što je bio Nikolaj Ostrovski. Međutim, većina likova iz te faze stvaranja, dakle, uglavnom su beživotni i neuvjerljivi likovi. Snažna autorska preoblikovanja do jedne razine su zapravo izostala kada govorimo o ruskoj umjetnosti toga doba i u biti možemo reći da su ovo, da tako kažemo, određeni smjerovi i pravci koje je ostatak zapadne Europe smatrao zastarjelima. Zašto? Zato što suvremena umjetnost do tada već u jednom velikom dijelu, dakle, koristi raznolike materijale, raznolike predmete,
Isto tako, dakle, pratimo vrlo nagla vremenska odstupanja, odnosno rekli smo već tu vremensku dinamiku gdje u isto vrijeme postoje različiti smjerovi na različitim područjima i gdje ipak jedan veliki dio zapadne Europe uspjeva na neki način institucionalizirati te svoje umjetnosti, ali i političku kritiku. Jel? Feministička kao i marksistička teorija igrale su važnu ulogu u razvoju suvremene teorije umjetnosti i sad ovdje imate, dakle, tu nekakvu marksističku teoriju koja vam je ukorporirana u ovaj, da tako kažemo, splet suvremene umjetnosti, naravno kroz potpunu političku, jasno zadanu osnovu, a s druge strane zapravo imate feminizam koji, na primjer, marksistička teorija do jedne razine uopće ne prepoznaje. Jel? Ako govorimo o svim onim režimima koji su načelno barem proistekli iz marksističke ideologije, dakle, u tom smislu bilo koji oblik homoseksualizma ili tog feminizma u tom punom izričaju, dakle, ovdje ne govorimo o feminizmu koji daje ženama takozvano pravo na rad, pa dolazi zapravo do jednog u neku ruku izrabljivanja tog oblika radne snage. Dakle, tu ne govorimo o tome, nego zapravo tu govorimo o neumješnosti komunističkog i socijalističkog sustava da uklopi pogotovo ove grupe ne samo u svoje društvo, nego gotovo nikako u segment umjetnosti. I tu nikako zapravo ne možemo zaključiti da je ta umjetnost inkluzivna, ona je zapravo potpuno ekskluzivna i to za one pravce i one umjetnike koji će se pokoriti obrascima koje je nametnula, dakle, centralna država u tom smislu. Funkcioniranje svijeta umjetnosti ovisi, kao što smo već rekli, dakle, o umjetničkim institucijama, dakle, od tih glavnih muzeja do privatnih galerija, takozvanih neprofitnih prostora, umjetničkih škola, izdavača i na kraju krajeva praksi pojedinih umjetnika, kustosa, pisaca, kolekcionara i, ajmo to tako reći, filantropa, iako je to pojam koji je također često zapravo zlorabljen. Glavna podjela u biti u tom umjetničkom svijetu danas događa se na razini profitnog i neprofitnog sektora. Iako su posljednjih godina zapravo te granice privatnih i neprofitnih javnih institucija postale potpuno fluidne i do jedne velike granice nejasne. Najpoznatiju suvremenu umjetnost u biti danas i galerijnosti ili u privatnim galerijama, na umjetničkim aukcijama također, kod korporacija, dakle i to znaju biti slučajevi, pa recimo u nekakvim javno financiranim umjetničkim organizacijama, u mnogim muzejima suvremene umjetnosti ili zapravo u nekim prostorima koji su dani na upravljanje samim umjetnicima. Dakle, naravno, i to je nešto čega ne treba bježati, to smo već prije rekli, dakle, to je zapravo nešto s čime se umjetnici trebaju konfrontirati. To bi bilo nešto što trebaju zapravo priznati i onda se možda kritički osvrnuti na taj segment. Dakle, jedan veliki dio njih podržan je darovnicama, određenim nagradama, ali i živi, naravno, primarno od te prodaje svojih umjetničkih djela. Opet, onaj dio karijernih umjetnika, da tako kažemo, treniraju neki oblik svojih umjetnosti u umjetničkoj školi i oni zapravo grade tu karijeru izuzetno strukovno i zapravo više su orijentirani na rad u pojedinim, na primjer, umjetničkim školama, a ne toliko, dakle, na iskazivanje osobnog umjetničkog talenta. Naravno, bio bi mit kada bismo rekli da odnosi između javnih
i javno financiranih organizacija suvremene umjetnosti i komercijalnog sektora ne postoje. Dakle, oni postoje, oni su jasni. Naprimjer, 2005. godine izašla je jedna knjiga Razumijevanje međunarodnih tržišta umjetnosti i menadžmenta, koja je u biti donijela informaciju o tome da se da je u biti nekolicina britanskih trgovaca umjetninama, što smo i opet rekli da su jedna posebna kategorija, dakle to su ti agenti umjetnina, jel? Dakle, trgovci suvremene umjetnosti u biti su ta djela određene skupine umjetnika, da tako kažemo, nudila muzejima suvremene umjetnosti koji se pak financiraju iz određenih javnih fondova, jel? Dok komercijalne organizacije uključuju galerije i sajmove umjetnosti, međutim ovdje je bilo evidentno da su određene grupe umjetnika bile favorizirane od strane tih trgovaca umjetninama. Korporacije su se integrirale u suvremeni svijet umjetnosti, to također nije tajna, jer i oni zapravo imaju potrebu za stvaranjem određene umjetnosti. Dakle, izlažući tu umjetnost u svojim prostorima, organizirajući i ono što je puno važnije, zapravo sponzorirajući nagrade suvremene umjetnosti i gradeći onda te nekakve svoje korporacijske zbirke, gdje danas smo došli u situaciju da je puno važnije, na primjer, imati slike u nekoj zbirki te korporacijske umjetnosti, dakle, ne znam, da vam Pliva, na primjer, ima svoj fond, odnosno svoju galerijsku zbirku, negoli da imate, recimo, ili da vam je slika pohranjena u nekoj, ne znam, galerijskoj zbirci, nemam pojma, neke galerije u Virovitici. Korporativni oglašivači često koriste svoj vlastiti, naravno, prestiž povezan sa suvremenom umjetnošću kako bi skrenuli pozornost potrošača na luksuznu robu. Dakle, to ulaganje u umjetnost imat će svoju funkciju. Ona, naravno, za osnovnu funkciju ima to, da tako kažemo, brendiranje tih velikih korporacija, gdje se one prikazuju i kao umjetnosti sklone korporacije. I sad, iako je naravno nevažno da li, ne znam, nekakva tvornica lijekova ili, pa eto, taman da se tu lijekovi samo i prepakiravaju, u smislu kakva je uopće ima veze sad, je li ta ista Pliva napravila nekakvu izložbu slika, jel? Međutim, sjetit ćete se prije neku godinu da je upravo ta Pliva, i to u onom trenutku kada je došlo do kupnje od strane TV, organizirala zapravo veliki operni spektakl koji se održao u Zagrebačkoj areni, gdje je nastupao Placido Domingo, i to je zapravo bila poruka, da tako kažemo, konzumentima i svima onima koji se žele poistovjetiti taman i kroz uzimanje plivinih lijekova, jel? Sa na neki način tom lijepom umjetnošću, odnosno na taj način Teva je zapravo poslala poruku da je Pliva, iako je to zapravo banalan način, ali poslala je poruku da je Pliva u biti i umjetnički na kraju krajeva napredovala sa tim korporativnim, modelom. Jel? Institucije umjetnosti naravno kritizirane su zbog reguliranja onog što se naziva suvremenom umjetnošću, pa tako, na primjer, jedan oblik te outsiderske umjetnosti se proizvodi također u današnje vrijeme, međutim ono je prije svega, dakle, nije outsiderski temom, nego je outsiderska umjetnost s obzirom na institucije, jer je institucije ne prepoznaju. Odnosno, ne možemo tu čak govoriti niti o tome da je institucije ne prepoznaju, nego je tu riječ o tome da taj tip umjetnosti tim institucijama zapravo nije potreban, jel? Odnosno one ne smatraju da im je potreban.
Umjetnici u jednom trenutku te takozvane outsiderske umjetnosti mogu biti i samouki umjetnici, dakle bez akademske umjetničke diplome, te se stoga zapravo vrlo često smatra da rade van tog umjetničkog i povijesnog konteksta. Naprimjer, imamo još jedan oblik koji je možda nepravedno u tom smislu zapostavljen, a to su određene obrtničke aktivnosti ili ono što recimo danas može biti konstruirano kroz naš sustav takozvanih strukovnih škola, recimo konkretno dizajn tekstila. Dakle, to je jedan dio aktivnosti koji je isključen iz područja takozvane suvremene umjetnosti, iako ima dakle svoju veliku publiku. I na kraju krajeva dolazimo do druge krajnosti gdje je modna industrija dakle svrstana pod taj spektar opće umjetničkog dobra, dok s druge strane isti taj materijal koji ta umjetnost na kraju krajeva promovira zapravo nije dio tih aktivnosti. Zanatski predmeti u tom smislu možemo reći da se valoriziraju kao jedan oblik nižih, odnosno manje važnih umjetničkih elemenata, jer eto, smatra se da ne baštine određene vrijednosti kroz koje bi mogli činiti, da tako kažemo, taj spektar suvremene umjetnosti. Također, recimo nekakvi keramički objekti, na kraju krajeva, evo, podne ili zidne pločice, jel, ne odgovaraju definiciji suvremene umjetnosti, odnosno onome što jednostavno možemo smatrati lijepim, a da je za to bio potreban, da tako kažemo, umjetnički izričaj. To se smatra do jedne razine obrtničkom vještinom. U bilo kojem trenutku određeno mjesto ili skupina umjetnika, dakle, mogu imati snažan utjecaj na suvremenu umjetnost. U tom smislu, već smo rekli kad smo govorili o Guggenheimu, na primjer, koliko je on opinion maker, jel? Dakle, on stvara mišljenja o određenom sustavu vrijednosti i o određenim umjetnostima, o tome je li ta umjetnost vrijedna, je li ona suvremena, je li ona tendenciozna, zavrijeđuje li ona određenu pozornost ili zapravo čak uopće i ne. U tom smislu imali smo primjere gdje neki pojedinačni, na primjer, kalifornijske galerije i muzeji zapravo mogu oživjeti cijelu scenu suvremene umjetnosti i to upravo kada je LA u pitanju, koji je doživio tu nekakvu katarzu upravo nakon onog razdoblja Drugog svjetskog rata, koje je dakle, bilo opterećeno jednim dijelom upravo gospodarske krize, a onda i značajnim društvenim pokretima koji su do jedne razine utjecale i na razvoj samoga feminizma. Suvremena umjetnost može se činiti da je u jednom dijelu u suprotnosti s javnošću koja zapravo ne osjeća tu umjetnost, i gdje dakle, javnost i institucije umjetnosti, mogli bismo reći, najvećim dijelom uopće ne dijele iste vrijednosti. Jel? U Britaniji je 1990. godina umjetnost postala dio nečega što bismo mogli nazvati popularnom kulturom, a umjetnici su dovedeni do razine da su postali dakle, gotovo zvijezde. Dakle, ono što je tada bilo na neki način rezervirano samo za, ne znam, filmsku industriju ili dakle glazbenu industriju. Međutim, to nije dovelo do kulturne utopije koja je trebala zavladati na toj nekakvoj, da tako kažemo, globalnoj, na toj globalnoj razini, bez obzira što je dakle uloženo jako puno zapravo u taj marketing. U tom smislu određeni skepticizam zapravo smatra se da je bio potpuno opravdan, jer i opet tu treba naglasiti da je nedostajalo tog teorijskog diskursa, odnosno tog teorijskog koncepta. Dakle, ok, država je sada
da tako kažemo, planski i namjerno na neki način stvorila određenu strukturu, odnosno određene protagoniste umjetnosti. Međutim, nije im dala teorijski okvir, odnosno ti umjetnici, bez obzira što su bili u zvjezdanom statusu, dakle, pratili su ih mediji, mnogi intervjui, dakle, izložbe, sve mainstream, dakle, televizijske kuće su pratile njihov rad, dakle, oglašavale su ga kao izuzetan, dobar, kvalitetan i tako dalje. Međutim, i opet je nedostajala ta teorijska razina koja bi dala osnovni smjer, da tako kažemo, toj umjetnosti. U tom smislu, prihvaćanje tih netradicionalnih umjetnosti u muzejima povećalo se, ali se povećalo zbog promjene u percepciji što bi to sve moglo biti umjetničko djelo, i u tom smislu možemo reći da je Britanija do jedne razine malo na neki način i zakasnila u biti za ostatkom evropskog kontinenta, koji je, dakle, taj oblik svog umjetničkog definiranja postigao tamo već negdje, dakle, odmah po svršetku Prvog svjetskog rata. U tom smislu zapravo treba istaknuti svakako i jedan dio hrvatskih umjetnika koji su, čisto da navedemo primjer koji oponira ovoj, da tako kažemo, najnovijoj definiciji suvremene umjetnosti, jel? Dakle, taj primjer kako možda možemo i trebamo konstruirati umjetnički pravac koji onda može kao takav i zaživjeti. I opet se tu zapravo treba vratiti na Drago Iblera kao možda izuzetnog pojedinca koji je u biti bio, jel, ne samo hrvatski, znameniti hrvatski arhitekt, već koji je prenosio svoje znanje i kao sveučilišni nastavnik, ali i kao teoretičar arhitekture. Dakle, svoja znanja o arhitekturi stekao je u Njemačkoj, studirao je Dresdenu i 1921. odlazi u Pariz, gdje se pridružuje jednoj skupini arhitekata koja također ima svoje, da tako kažemo, programsko i teorijsko polazište. Zatim nastavlja studij u Berlinu, međutim tih 20. godina 20. stoljeća on, dakle, mogli bismo reći, zapravo prolazi cijelu Europu koja tada živi vrlo dinamičnim životom obnove nakon Prvog svjetskog rata. Nakon tog razdoblja u biti projektira određeni dio javnih objekata kao što su recimo Zavod za osiguranje radnika, koji je bio prvi projekt moderne funkcionalističke arhitekture u tadašnjem Zagrebu. Međutim, tu ne treba izgubiti iz vida da je to bio zapravo prvi takav projekt onodobne Jugoslavije, s obzirom da je Hrvatska tada bila državnopravno dio Kraljevine Jugoslavije. Zatim sa zagrebačkim kolegama koji su zapravo bili njegovi istomišljenici, recimo Drago Galić ili Stjepan Planić i drugi, intenzivno između 1025. i 1935. radi na osnivanju te takozvane zagrebačke škole, koja je trebala predstaviti neformalnu grupu arhitekata koji bi bili zastupnici modernističkog pravca u arhitekturi i koji su zapravo htjeli radikalno prekinuti sa svim takozvanim nepotrebnim tradicionalističkim ostavštinama, kao što su bili neki ukrasi, dekorativne fasade i slično. Dakle, u tom smislu taj njegov socijalni i društveni angažman dovodi ga i do čelne pozicije te grupe zemlja, koji je okupljao umjetnike i istomišljenike od 1929. u Zagrebu. Međutim, što se događa? U isto vrijeme, dakle, Ibler radi kao arhitekt na brojnim natječajima, ali njih ne dobiva. Dakle, slabo prolazi na tim natječajima i radovi su mu u većini slučajeva odbijeni. Jedan dio tih odbijenica događa se, naravno, zbog konzervativne sredine koja nije mogla prihvatiti nova
ta modernistička i u velikom dijelu puristička shvaćanja arhitektonske ljepote, zapravo ovisno o tome što smatramo lijepim, a dio toga išao je zbog njegovog u biti vrlo očiglednog lijevog političkog angažmana koji se osobito vidio kroz javne istupe i nastupe cijele te grupacije okupljene oko te grupe zemlje. Međutim, Ibler naravno nije bio čovjek bez prihoda, on je realizirao u biti mnoge privatne projekte i projektirao mnoge vile u Zagrebu, Korčuli, pa i nekoliko industrijskih objekata, zgradu radničkog osiguranja u Skopju i tako dalje. Dakle, u tom smislu ne možemo reći da je bio bez sredstava i radio je kao profesor na Zagrebačkoj akademiji likovne umjetnosti te na netom osnovanom odjelu arhitekture koji djeluje do 1941. Međutim, tada u novom državnom uređenju Ibler odlazi raditi na Ženevsko sveučilište kao predavač arhitekture i nakon svršetka rata vraća se u Zagreb gdje ponovno predaje na akademiji, dakle odjel arhitekture. I sad ono važno, iza rata on zapravo ublažava svoja radikalna puristička shvaćanja o toj čistoći moderne arhitekture i njegovi poratni projekti imaju i dekorativne i skulpturalne dodatke bez obzira na svoju funkciju. Ono što je važno, on puno radi, međutim puno toga ostaje na papiru, poput projekata recimo Beogradske opere iz 1948. zgrade Jugoslavenskog veleposlanstva u Moskvi iz 1959. ili Titove Zagrebačke rezidencije koja je trebala biti realizirana od 61. do 64. Međutim, pored tih nerealiziranih ostaje i veliki dio ostvarenih Iblerovih projekata i stambenih zgrada po Zagrebu u Martićevoj, Smičiklasovoj i Vlaškoj ulici. Najpoznatiji je drveni neboder kojeg smo već mogli vidjeti iz 1958. godine, što će biti u biti trajni znak Iblerove arhitekture. On je poginuo u prometnoj nesreći 964. kod Novog Mesta. Međutim, što je sad taj naglasak na koji smo stavili fokus uz ovu, da tako kažemo, Iblerovu priču? Ona je, za razliku od onoga što danas imamo kao koncept te suvremene umjetnosti, dakle tu imamo jedan dio umjetničke škole okupljen, dakle, unutar grupacije Zemlja koji djeluje dakle, par desetaka godina, ali je on vrlo jasno teorijski i strukturalno oblikovan. U tom smislu ta jednostavnost, taj purizam, dakle, su imperativ, iako drugačiji režimi naravno tražiti će i prilagodbu tog sustava i tu će biti vrlo jasno nakon Drugog svjetskog rata, dakle da bez obzira o tim velikim idejama i da tako kažemo idealima umjetnosti koje će Ibler nastojati propagirati, u biti s obzirom na utjecaj režima mogao je opstati samo jedan dio, da tako kažemo, tih njegovih teorijskih postavki. Zajednička briga u biti svih aktera umjetnosti u 20. stoljeću je konstantno pitanje što zapravo čini umjetnost. U suvremenom razdoblju, tamo negdje jel, od 1950. do danas, koncept avangarde zapravo određuje ono što umjetnost primjećuje. Jel? Zabrinutost suvremene umjetnosti naravno nailazi i na određene kritike, a neki suvremeni slikari u biti svjesni su toga da nemaju zapravo dobro definiran pojam o tome kako naslikati suvremeno likovno djelo i u biti sudjeluju u tom konceptu, da tako kažemo, suvremene umjetnosti iz potpuno pogrešnih razloga, što smo već uspjeli vidjeti u biti u nizu tih promašaja, da tako kažemo, likovnih
ostvarenja. Dakle, u tom smislu kada pratimo suvremenost i pogotovo ove, da tako kažemo, promašene koncepte, jedan dio njih svakako vežemo i za tu takozvanu post-internet fazu. To je jedan umjetnički pokret koji ima također jedan vrlo labavi opis i definiciju. U biti to su, da tako kažemo, nekakva grafička ostvarenja i djela koja su izvedena s interneta ili pak s direktnih učinaka interneta na estetiku, kulturu i društvo. To je u biti jedan vrlo kontroverzan i kritiziran pojam u samoj umjetničkoj zajednici i u biti proizašao iz mnogih umjetničkih diskursa i rasprava sredinom 2000. godina o internetskoj umjetnosti. Dakle, između te 2000. i 2010. godine javlja se taj određeni krug tih takozvanih postinternetskih umjetnika koji su uglavnom bili takozvana, kojima je umjetnička preokupacija u biti bila domena takozvanih milenijaca koji su radili na web platformama poput, ne znam, MySpace-a, dakle svega onoga što zapravo danas ulazi u tu nekakvu široku uporabu. I pokret je bio na neki način odgovoran za nestajanje mikrožanrova i subskulptura koje su se do tada nalazile u umjetnosti. Dakle, jedan od umjetnika, od kritičara umjetnika napisao je da taj pokret proizlazi iz prakse umjetnika koji za razliku od prijašnjih generacija koriste mrežu, odnosno internet, kao svoj drugi medij poput slikarstva ili skulpture. Njihova su umjetnička djela fluidna i kreću se između prostora, pojavljujući se ponekad na ekranu, drugi put u galeriji. Dakle, jedan dio tih post-internet umjetnika bio je povezivan i sa nekim glazbenicima, dakle, s kojima su mogli naći dodirne točke u izražaju. I u biti ti koncepti općenito se nisu bili prilagođeni u glazbenim, odnosno za izvođenje u glazbenim arenama, te kao takvi ostaju u toj nekakvoj sferi, da tako kažemo, avangarde. Osim toga, možda je puno životniji i u tom smislu do jedne razine razumljiviji pojam ulične umjetnosti, odnosno street art, dakle kao neslužbena i neovisna vizualna umjetnost koja se stvara na javnim mjestima i ono što je tu puno važnije, ona ima svoj cilj, a taj cilj je dakle, javna vidljivost. Jel? U tom smislu ona dakle, direktno komunicira sa svojim gledateljima. Ulična umjetnost povezana je sa vrlo često upravo sa tim izrazima, dakle neovisna umjetnost ili ne znam, čak do jedne razine gerilska umjetnost. Međutim, ono što moramo znati, dakle, kada govorimo o street artu i ono što danas znamo, imamo jedan određeni niz, dakle, cijeli tih takozvanih street art festivala, dakle, oni jesu načelno neovisni do toga da nema, kako bih rekla, političke intervencije u ono što će biti forma. Dakle, to mogu biti, ne znam, žongleri, do toga da to mogu biti određeni plesači. Jel? Međutim, dakle, sama forma ovdje i nema svoj određeni naglasak, ali sadržaj će možda imati, jer nemojte zaboraviti da street art performeri uglavnom su financirani također od strane javnih politika, odnosno zapravo najčešće dakle, taj narudžbu tih umjetnika za pojedine manifestacije plaćaju, na primjer,
jedinice lokalne uprave i samouprave, koje onda naravno na taj način možda mogu utjecati i na sadržaj street art performera. Ulična umjetnost, oblik je umjetničkog djela koji se javno prikazuje na, recimo, i na okolnim zgradama, na ulicama, u vlakovima, uglavnom na svim tim nekakvim javnim gledanim površinama. A mnogi slučajevi često dolaze i u tom takozvanom obliku gerilske umjetnosti, koji je cilj dati neku osobnu izjavu o društvu, odnosno osobno viđenje društva kojeg ima taj neki određeni umjetnik i, dakle, tog svakako razdoblja u kojem taj umjetnik živi. Dakle, to je djelo koje je najčešće prešlo zapravo s početka grafita i tog čak do jedne razine vandalizma, jer sjetimo se zapravo grafiti, jesu oblik vandalizma, bez obzira na to što grafiti postoje kao, tako kažemo, iskaz društvene kritike gotovo u svim razdobljima ljudske povijesti. Dakle, treba znati da su se grafitima bilježile i određene parole i određeni protagonisti još u razdoblju Rimskog carstva, kada se također crvenom bojom, dakle, po zidovima pisalo, kada se htjelo, recimo, politički nekoga diskreditirati ili čak s druge strane nečiju važnost još više naznačiti. Dakle, u tom smislu grafiti imaju svoju povijesnu tradiciju, ali su također bili i tada dio vandalizma, koji do jedne razine, dakle, da je čak rimska vojska zapravo imala zadaću u biti do svakog rimskog jutra, jel, obrisati grafite po zidovima javnih objekata. Međutim, upravo to je i znak da ih je očito mnogo i bilo, ukoliko su te uredbe uopće donešene. Suvremena umjetnost, s druge strane, dakle, preuzima te, da tako kažemo, grafite kao jedan oblik umjetnosti, jel? Dakle, sklanja ih sa te subverzivne razine, jel? I razine vandalizma, te im nudi jedan novi način u kojem umjetnici publici donose poruke ili samo jedan oblik vizualne ljepote. Možda je najbolji dokaz toga onaj dio stare Branimirove, jel, između zapravo pošte i, odnosno, željezničkog kolodvora, jel, i u biti početka onih parkirališta autobusnog kolodvora, dakle, onaj zid u tom dijelu stare Branimirove. Neki umjetnici mogu koristiti taj takozvani pametni vandalizam kao način podizanja svijesti o socijalnim i političkim pitanjima, dok s druge strane drugi umjetnici koriste određeni oblik urbanog prostora kao priliku za izlaganje osobnih umjetničkih djela. Umjetnici također mogu cijeniti izazove i rizike koji su povezani s instaliranjem takozvanih ilegalnih umjetničkih djela na javnim mjestima. U tom smislu i opet dolazimo sad do te intenzivne povezanosti između javnih politika. Posebno se tu i opet referiram na politiku jedinica lokalne uprave i samouprave i ovih, dakle, oblika umjetnosti koji su vezane za grafite, gdje vi, na primjer, danas imate situaciju da jedinica lokalne uprave i samouprave upravo financira, dakle, sama financira taj oblik umjetnosti i u biti to prikazuje kao umjetničko djelo, gdje će vrlo rado, dakle, neki prikaz neke javne zgrade koji je propao, jel, uslijed vremenskih i atmosferskih prilika, dakle, biti oslikan takvim nekim grafitnim prikazom. Međutim, to će se događati, kojeg li apsurda, jel, sada preko javnog natječaja, i to će tom umjetniku, odnosno stvaratelju, biti plaćeno javnim novcem. Jel? Do druge razine, kada bi možda prije 50 godina isti taj čovjek bio zapravo kažnjen, ako ništa prekršajno, zbog takozvanog zapravo šaranja
po zidovima, odnosno po nekakvim javnim površinama ili po površinama tamani privatnih zgrada. Međutim, dakle, u trenutku kada ta poruka koja je nacrtana, odnosno kada ta umjetnost zapravo nosi neku poruku, iako to može biti samo i dojam lijepoga, u svakom slučaju ljepšega od onoga što trenutno zid tog objekta ili te javne površine predstavlja, jel? Dakle, u tom trenutku to postaje na neki način taj mural, jel, postaje dio sfere umjetnosti. Uobičajeni motiv je, dakle, stvaranje te umjetnosti u formatu koji koristi javni prostor, što omogućuje umjetnicima koji se inače osjećaju do jednim dijelom ograničenima, ne znam, tom formom papira ili platna, zapravo doseći mnogo širu publiku nego li što bi to bilo, recimo, na određenom platnu koje bi moralo biti izloženo zapravo samo kroz nekakve galerijske sustave gdje to platno naravno ne trpi kišu, ne trpi, ne znam, preveliku vrućinu. Dakle, u ovom trenutku kada je taj mural nastao na jednom velikom zidu neke javne površine, on je mnogo, mnogo dostupniji svima. I dakle, vi sada ne morate ići ciljano na nekakvu izložbu u neki javni objekt. Vi ga zapravo vidite svaki puta kada prolazite tom ulicom, jel? I na taj način je taj oblik umjetnosti postao itekako dostupniji. Tradicionalni grafiti i njihovi umjetnici primarno su zapravo koristili tu takozvanu boju u spreju za proizvodnju svojih djela, za proizvodnju te takozvane ulične umjetnosti, što može obuhvaćati i druge medije. Danas, na primjer, tu takozvanu LED umjetnost, jel, pa poput uz pomoć svih tih lampica vi možete stvarati doslovce nekakve skulpture, zatim imate mogućnost mozaikalnog popločenja, na primjer imate određenih šablona, određenih naljepnica, određenih skulptura, gdje, dakle, slaganje tih motiva treba dovesti do jedne uravnotežene umjetničke strukture. Dakle, svi ti novi medijski oblici također koriste i, da tako kažemo, video instalacije, odnosno video projekcije koje se također mogu događati na tim zidovima, da tako kažemo, velikih gradskih zgrada, i to je jedan od izuzetno popularnih alata za umjetničke, za suvremene umjetnike, a dostupnost jeftinih hardvera i softvera omogućuje da te likovne instalacije, odnosno ta umjetnička djela, postanu konkurentna onome što smo nazvali korporativnim oglasima. Umjetnici tako mogu zapravo besplatno stvarati umjetnost iz svojih maltene osobnih računala, samo bi tu bilo važno imati dobru grafičku karticu. Dakle, a to se itekako zapravo, tako kažemo, na neki način kosi sa onime što, što definiraju i u što ulaže ta takozvana korporativna umjetnost. Mnogi slogani prosvjeda, politički, društveni komentari također se nalaze na zidovima javnih objekata i, dakle, preteča su upravo tih suvremenih grafita i ulične umjetnosti, a nastavljaju se na njih u biti kao jedan od aspekata određenog žanra. Ulična umjetnost u obliku teksta ili pak nekakve jednostavne ikoničke grafike mogu postati poznati, ali i određeni zagonetni simboli određenih područja i razdoblja. Jel? Tako, na primjer, imamo određene primjere crtanje linije dugog muškarca koji viri iza određene izbočine, u biti gdje u opisu grafita u biti stoji jedna dublja poruka gdje je i dan danas mnogo onoga što se može definirati kao
u biti umjetnost koja nosi, da tako kažemo, uličnu poruku, ali sa dobrim dokumentom. U tom smislu, upravo to posljeratno razdoblje, ovdje govorimo o razdoblju nakon Drugog svjetskog rata, pogotovo u Americi, dakle tamo negdje 60. i 70. godine 20. stoljeća, kada ta umjetnost sazrijeva upravo na području Bronxa, gdje pratimo jedan veliki val doseljavanja, dakle, na to područje jednog megalopolisa, jel, koji postaje do jedne razine getoiziran, ali i getoiziran u umjetnosti, te on na neki način ima potrebu zapravo stvoriti tu taj vlastiti umjetnički izričaj. Kako su naravno i 80. odmicale, dogodio se pomak od samih tekstovnih dijela sa početka naravno tog desetljeća, dogodio se i pomak, dakle, do vizualne konceptualne umjetnosti. To razdoblje na neki način se poklapa i sa onim pravim bumom u reklamama, odnosno sa tim razdobljem takozvanih subverzivnih reklama. I ono što je danas prepoznatljivo kao ulična umjetnost zapravo tek treba postati predmetom istraživanja, a izdaci tih takozvanih šablonskih grafita bili su u svojim povojima. Umjetnost plakata ima također jednu svoju dimenziju koja, dakle, vi znate da u određenim muzejima imate doslovce zbirke plakata, jel? Plakat se naravno koristio najviše za promociju određenih bendova, ako govorimo sada, jel, o 80. godinama 20. stoljeća. I u biti najviše su se reklamirali određeni klubovi u tom smislu. Naravno da je Amerika bila zapravo prednjačila je u tom razvoju te umjetnosti, s obzirom da se tu dogodila jedna prava umjetnička evolucija, gdje su uz ovaj obavijesni karakter, dakle, na tim plakatima se sada težilo stvoriti pravo umjetničko djelo. S područja Amerike, dakle, taj trend širi se i prema ostatku svijeta. U tom smislu imamo i sada konkretnu pojavu grupe, što je očito deficit bio cijelog tog razdoblja, zapravo ako govorimo o svjetskoj umjetnosti 20. stoljeća, to je zapravo bila ta umjetnička grupa Avant, koja je bila aktivna u New Yorku zapravo u tom razdoblju. Subverzivne ideologije punk rock glazbe također su imale svoj utjecaj na evoluciju te ulične umjetnosti. Dakle, gdje ta ulična umjetnost, mogli bismo reći, ima čak najzaokruženiji zapravo koncept ako govorimo o umjetnostima s kraja 20. stoljeća, jel? Dio tog takozvanog antimuzejskog mentaliteta u biti bio je uklopljen u tu ideologiju. Međutim, čak mogli bismo povezati tu ideologiju sa zapravo manifestom futurizma. U tom smislu zapravo treba vrlo jasno reći da na taj način je manifest futurizma, dakle, uspio opstati sve do u biti samog kraja 20. stoljeća, jel, gdje je jedna, da tako kažemo, umjetnička grupacija, možda i nehotice, zapravo apsolutno iskoristila sve postavke koje su možda bile iracionalne za očekivati u svom ostvarenju programa tamo na početku 20. stoljeća, međutim, postali su dio, da tako kažemo, mainstream stvarnosti na kraju istog tog stoljeća. Jedan dio tog citata glasi, dakle, tog manifesta futurizma: uništit ćemo sve muzeje,
mnogi ulični umjetnici tvrde da ne živimo u muzeju, pa bi umjetnost trebala biti u javnosti bez ulaznica. I to je možda, mogli bismo reći, jedan dio umjetničkih koncepata koji se danas nastoji promovirati. E sad, ovisno o umjetničkim politikama, to može biti više ili manje, prije svega, ukusno i onda naravno više ili manje uspješno. Kada govorimo i dalje o toj američkoj umjetnosti i djelovanju upravo na tom dijelu, treba spomenuti zapravo javne zgrade upravo na tom području, jer one su do te razine zapravo bile, da tako kažemo, eksperiment upravo za ove ulične umjetnike u tom svom slikanju mega grafita, dakle, i to do razine da su pojedini javni prostori, dakle, danas dobili, da tako kažemo, prestižni status, do razine da imate apsurdnu situaciju da sa zidom neke zgrade, jel, upravlja određena umjetnička grupacija, jel, te da vi ne možete zapravo ništa s tim zidom, dok, odnosno ne možete uopće s njime raspolagati, dok ne dobijete dozvolu za to od te, dakle, umjetničke korporacije koja, da tako kažemo, upravlja tim područjem. Jel? Što se zapravo događa u tom razdoblju koje volimo nazivati komercijalni crossover? Dakle, neki ulični umjetnici u biti zaslužili su tu svoju međunarodnu prepoznatljivost, jel, i postigli su zaista uspješan međunarodni umjetnički karakter i oni rade taj, da tako kažemo, prijelaz iz ulične umjetnosti u svijet mainstream umjetnosti, jel, odnosno ono što upravo smo sada rekli, ta umjetnost i jest. Dakle, neki dok su nastavili stvarati naravno neki nastavljaju sa tim svojim dijelom, dakle, ne odričući se te bazne grafitne umjetnosti i ne težeći ka toj, dakle, mega pozornici ili, dakle, nekakvoj, da tako kažemo, međunarodnoj prepoznatljivosti. Tradicionalni motivi grafita i ulične umjetnosti sve su više ugrađivani u ovaj oblik komercijalnog oglašavanja, a upravo su neki umjetnici u biti dobili ugovore i da tako poslove preko kojih rade kao grafički dizajneri korporacije, odnosno upravo kroz te, da tako kažemo, kroz tu grafitnu i uličnu umjetnost su prepoznati kao potencijal. Jel? Naprimjer, ulične plakate tadašnjeg predsjedničkog kandidata američkog Baracka Obame preradila je posebna komisija za upotrebu u predsjedničkoj kampanji. I tu u tom smislu, dakle, imamo direktan dokaz, dakle, kako su umjetnost i politika povezani s time što ovdje zapravo možda imamo najbolji pokazatelj u toj suvremenoj umjetnosti, kako je zapravo umjetnost utjecala na, kako je umjetnost utjecala na politiku i kako je umjetnost utjecala na političku kampanju i možemo reći zapravo sada politički mainstream. Dakle, tu imamo jednu reversibilnu zapravo pojavu gdje je jedan grafit zapravo se pojavljuje na naslovnici časopisa Time, što je bilo potpuno neobičajeno za tadašnju u biti likovnu umjetnost. London je također, uz naravno New York kao meku ulične grafitne umjetnosti, imao de facto u turističkoj ponudi zapravo te grafitne ture koje su doslovce bile, dakle, dio zamišljenih turističkih obilazaka, jel?
I jedan dio tih artističkih udruga u biti izuzetno su se ponosili tim radom lokalnih umjetnika gdje su određeni posjetitelji dakle, mogli dobiti to takozvano autentično iskustvo dakle, prikaza tih likovnih radova. Međutim, to ima svoju osnovu i to ima dakako svoje velike prednosti u trenucima kada je i ta umjetnost, odnosno ta ulična umjetnost, ta grafitna umjetnost autentična, kada zapravo to nije kopiranje, ne znam, američkih, londonskih ili njemačkih stilova. Mnogi od tih turističkih vodiča koji vode dakle, po tim turama i sami su slikari ili neki diplomirani umjetnici, kreativni profesionalci, jel? Koji zapravo su pronašli kroz taj medij ulične umjetnosti način i za izlaganje svojih djela upravo kroz ovaj model, sad što smo ga malo prije rekli, kako bi izbjegli zapravo izbjegli institucijsku, dakle tu galerijsku djelatnost. S ovim komercijalnim putom u biti moglo se približiti tu umjetnost običnim ljudima, dakle obične ljude se uvuklo na neki način u svijet ulične umjetnosti i kroz ovaj način pružilo im se više razumijevanja prema tome odakle zapravo ta umjetnost dolazi i tko su njezini stvaratelji. Možemo reći da je u Hrvatskoj je to rastući trend, iako vidimo sa nekakvih par desetaka godina zakašnjenja, međutim pojavljuje se, ali također je isključiv, odnosno namijenjen je određenim grupama gdje ovisi o tome koliko su pojedine grupe, da tako kažemo, bliske vladajućim strukturama. U biti ovdje je važna ta jedinica lokalne vlasti. Može li, ovdje dolazimo do, čak i do određenih paradoksa, naime, postavlja se pitanje može li ulična umjetnost imati dakle, pravnih problema s obzirom na suodnos sa gradskom ili općinskom upravom, željenog primatelja te umjetnosti, vlasnika određene strukture, zgrade, medija na kojem je zapravo to samo djelo prikazano. Dakle, tu se javljaju ta nekakva moralna i etička pitanja koja naravno mogu biti jednostavno prebrođena ukoliko su svi ovi, da tako kažemo, sve te jedinice u suglasju i upravo je zato važno da, odnosno ne samo da je važno, nego je to realno za očekivati da sva ta tri elementa budu u određenom suglasju i zato možemo sa punim pravom reći da je to element koji diktira zapravo javna politika i to je to. Jel? Što se tiče samog autorskog prava, možemo reći da su ulični umjetnici također dakle, bili u određenom traženju pronalaska autorskih prava za svoja tako javno izložena djela. Jel? I u biti ona za to trebaju ispunjavati dva osnovna uvjeta. Zapravo ti umjetnici trebaju dokazati originalnost u djelu i u biti ta umjetnost mora biti fiksirana u opipljivom mediju. To autorsko pravo bi opstalo, odnosno vrijedilo bi za života umjetnika i dakle, umjetnikovi nasljednici imali bi pravo na to autorstvo, dakle određenog umjetničkog izričaja na idućih 70 godina nakon njegove smrti. U slučaju naravno da postoji suradnja dva umjetnika, obojica moraju imati zajedničko vlasništvo nad autorskim pravima i osim toga, s druge strane, ulični umjetnici u svom radu imaju i određenu moralnu
kočnicu, odnosno moralna pravila koja su u biti neovisna o ekonomskim pravima koja zapravo proizlaze iz tog autorstva, što uključuje pravo na integritet i pripisivanje. U tom smislu nedavno je zapravo ta umjetnost počela dobivati prepoznatljivost među likovnim kritičarima, a neke tvrtke su se našle u problemima zbog korištenja ove umjetnosti i u svrhu oglašavanja. U tom slučaju, recimo, H&M se počeo koristiti tom takozvanom brzom modom, i ne samo u odjevanju, već i u uličnoj umjetnosti, kada je pokušao, dakle, tu svoju brzu modu koristiti u reklamnim kampanjama. U tom smislu, dakle, imali smo i cijelu pravnu epopeju, gdje se naravno sa službeni grafički dizajn, koji inače radi, dakle, plakate i reklame, dakle, gdje sada dolazi do sukoba sa tim o korporativnim djelatnostima, u biti, dakle, su to elementi koji su, dakle, na kraju naišli na situaciju da se nalaze u dugotrajnoj parnici. Kad je riječ o pitanju uništavanja ulične umjetnosti, SAD je tu čak primijenio zakon o pravima likovnih umjetnika, jel, da bi onda zapravo na neki način u sustav pravne države uklopio i to pitanje zakona o autorskim pravima. Grafiti su sastavljeni, jel, od niza tih napisanih riječi koje imaju određenu poruku i definirajuća osobina ili značajka te ulične umjetnosti je da je stvorena u biti na toj javnoj površini sa ili čak bez dozvole vlasnika, gdje u biti također imamo zapravo dvojak izričaj, ovisi o tome što umjetnost želi poručiti. Jel? E sad, jedan poseban vid te javne umjetnosti je i takozvana zapravo gerilska umjetnost, koja je sam pojam, jel, se zapravo veže za pojam ratovanja i element je vojne povijesti, gdje se napada, dakle, u sustavu i strukturi ratovanja govorimo o napadu koji je brz, koji je divlji, koji je bez određene kontrole, koji je bez određenih pravila, dakle, bez jasne strukture upravljanja, što u biti ta vrsta ratovanja, znamo, drastično se razlikovala od svih dotadašnjih modela i sukoba, simuliranih sukoba koji su bili, dakle, tradicionalno oformljeni, pogotovo kada je riječ o evropskom načinu ratovanja. Dakle, to gerilsko ratovanje bilo je u biti karakteristično za ove revolucionarne pokrete i pogotovo za komunističku gerilu. Međutim, i nakon, dakle, rata na području Europe, nakon Drugog svjetskog rata, možemo reći da se jedan dio tog gerilskog ratovanja prebacio na jednim dijelom na azijsko kopno, dakle, Vijetnam, Kambodža, a jednim dijelom u biti na samu Središnju Ameriku, odnosno područje, recimo, Kube, Bolivije i slično. U tom smislu, dakle, kad se koristi u kontekstu ulične umjetnosti, taj pojam gerilske umjetnosti želi, odnosno njime se želi dati znak umjetniku koji u biti u svom nekakvom nekontroliranom, neočekivanom i, da tako kažemo, neimenovanom napadu na društvenu strukturu ili normu, dakle, prikazuje to svoje likovno djelovanje. Možda je gerilska skulptura jedan od tu najznačajnijih pojmova, gdje se pojavljuje skulptura u nekakvoj uličnoj dimenziji bez službenog zapravo odobrenja. Dakle, nemate onaj
onaj moment narudžbe određene umjetnosti, pa onda gdje se predodređuje koja je to točno zemljišna jedinica na kojoj će se skulptura nalaziti, pa se onda dakle traži idejno rješenje, pa se raspisuju javni natječaj, pa nekakve komisije dakle biraju te strukture, jel, pa se vrši to, da tako kažemo, postavljanje tog nekakvog spomenika, jel. Dakle, ovdje također govorimo o strukturi koja se razvila u Engleskoj 20. stoljeću uz tu netradicionalnu postavku umjetničkog dijela, gdje se koriste također različite tehnike, a umjetnici u biti u tajnosti traže, dakle, koji će to biti mjesta na kojima će oni izlagati i dakle postavljaju ta svoja dijela, odnosno skulpture, najčešće po noći, s time što se najčešće ne zna tko su uopće njihovi autori, odnosno to autorstvo je zapravo potpuna tajna. Time se ističe, da tako kažemo, ističu umjetnički stavovi, ali i onaj dio, dakle, stavova koji je, ajmo reći, prilično doziran za publiku koja inače možda ne cijeni ili čak pretjerano cijeni tradicionalne metode prikazivanja umjetničkih djela u javnosti. U tom smislu ti gerilski umjetnici, dakle, ne rade na tome, niti im je to namjera, da steknu prihvaćanje i ljubav ljudi do kojih dolaze, a vrlo često zapravo izazivaju burne, ali primarno suprotne emocije, odnosno dakle ljute sve oni koji gledaju, koji gledaju to djelo. Jel? Naprimjer, odstupanje od te nekakve ulične skulpture je zapravo taj prikaz te institucionalne gerilske skulpture, koju naravno najčešće zapravo sankcioniraju određene gradske vlasti i u biti ne možemo reći da te skulpture uspješno možemo komercijalizirati. Postoji li konsenzus oko javnog prihvaćanja te umjetnosti? Pa zapravo popularnost općenito ulične umjetnosti, možemo reći, je relativno nedavna pojava, gdje ulična umjetnost do danas pretrpjela svoju veliku transformaciju o značaju, dakle, i percepciji u javnom mnijenju, da bi postala, dakle, društveno prihvaćena i poštovana na nekom javnom mjestu, kao što je, na primjer, ta nekakva javna zgrada, jel? Čak i uz ovaj stupanj prihvaćanja ipak ne možemo primijetiti da onog trenutka kada vi nemate dozvolu nekoga koji je vlasnik određenog prostora, jel, ili određene zgrade, to ipak dakle, je protuzakonito. U tom smislu ta umjetnost djeluje kao subverzivni element i iako mi zapravo znamo da ti umjetnici to danas rade namjerno, jel? Dakle, u početku ti grafiti postoje kao oblik ulične umjetnosti koji je u biti bio delikventan akt, jel, i čin vandalizma i na kraju krajeva u jednom trenutku tog teritorijalnog obilježavanja i grube zapravo razmjene međusobne poruke, gdje su poruke najčešće izuzetno uvredljive, jel, među protagonistima ili zapravo trebaju utjecati na izazivanje emocije straha. Jel? Međutim, upravo kroz taj i društveni evolucijski element, dakle, gubi se taj primarni grubi prizvuk te umjetnosti. U početku, naravno, postoje jasne podjele između rada uličnog umjetnika i čina obilježavanja javnog ili privatnog vlasništva. Međutim, radovi koji su bili, dakle, podložni bilo kakvoj promjeni i u samom uništenju zbog činjenice da su nastali na javnim ili privatnim površinama koje nisu u vlasništvu umjetnika, niti im je dopušteno raditi na njima. Dakle, prihvaćanje tih
potencijalnih nestalnosti i javno postavljanje neopravdanih djela, da doprinjelo je na neki način značenju samih tih djela, kao i određenom vremenu u kojem su nastale. Ono što mi zapravo možemo zaključiti je da u Hrvatskoj, da tako kažemo, nemamo zapravo tih elemenata gdje bi na neki način mogli reći da je postojao taj jedan značajan subverzivni element. Međutim, što možemo zaključiti da postoji? Dakle, postoji nešto što bismo mogli nazvati umjetnost određenog sustava. Međutim, ovdje ne mislimo primarno na umjetnost koja je nastala pod određenim sustavima poput recimo kibernetike ili pod utjecajem takozvane teorije sustava, koja se odražava na nekakve prirodne, više prirodne sustave, već ovdje mislimo prije svega na društvene sustave. Dakle, ne možemo govoriti, da tako kažemo, o pokretima koji su, na primjer, konstruirani protiv svih oblika. Jel? Dakle, ovdje općenito kada je u pitanju forma, umjetnici vrlo često zapravo izlaze iz svojih forma, ako govorimo o suvremenoj hrvatskoj umjetnosti, i oni zapravo ulaze u jedan oblik sistemske umjetnosti koja je najčešće recimo popraćena sa nekim elementima za koje ne možemo, dakle, reći da spadaju u umjetnost. To su, na primjer, određeni seminari, to su, na primjer, određena predavanja na kojima se zapravo programski želi objasniti što oni to predstavljaju, a mimo, dakle, bez da su ponudili taj, da tako kažem, svoj nekakav tekstualni manifest onoga što oni zapravo žele poručiti sa svojom umjetnošću. Tako mi recimo vrlo često ulazimo u spektar politika, umjetničkih politika koje su izuzetno društveno angažirane. Međutim, kakva je ta društvena angažiranost? Možemo li mi zapravo zaključiti da mi ovdje govorimo o umjetničkoj angažiranosti koja se recimo bori protiv, na primjer, ne znam, siromaštva u svijetu, koja se bori protiv nepismenosti, koja se bori za određene, da tako kažemo, društvene sustave ili, na primjer, društvene jedinice. Pa eto, neka to bude na kraju krajeva i sam nekakav feminizam. Jel? Ovdje imamo situaciju da imamo pojedince koji na neki način koriste jezik umjetnosti da bi zapravo pronosili isključivo političke poruke, što je zapravo do jedne razine jedan oblik iskorištavanja umjetnosti u političke svrhe. Naprimjer, možemo vidjeti jednu umjetničku grupu koja je na neki način završila teorijske umjetničke pravce, a ne bavi se, da tako kažemo, teorijom umjetnosti, niti se bavi umjetničkom kritikom, jel, niti umjetničkim akvizicijama, nego perpetuira zapravo tu društvenu i političku kritiku, ali na način koji možemo razmotriti da je arhaičan. Tako, na primjer, imate umjetničke grupacije koji se kreću oko konceptualnih umjetnika, a koji će, na primjer, organizirati antikapitalističke seminare. Jel? Što je do jedne razine zapravo potpuno neprihvatljivo, gdje se neće koristiti, da tako kažemo, umjetničkim instalacijama, niti bilo kojim oblikom umjetničkih izražaja, nego će kroz razne nizove u biti teorijskih predavanja za koje uopće nisu zapravo kompetentni, jel? Dakle, nastojati nametnuti jednu arhaičnu društvenu paradigmu upravo o tome, dakle, kakvi trebaju biti
tijekovi, da tako kažemo, suvremenih političkih borbi, za što uopće, dakle, nemaju legitimitet. Odnosno, društvo ih za to, da budemo iskreni i precizni, zapravo uopće nije ovlastilo. Tako će oni se usuditi govoriti o jednom obliku političke borbe koju će nastojati provući kroz umjetnost, iako je danas u suvremenom svijetu zapravo bilo koji oblik političke borbe, dakle, legitimna i demokratska stvar, dakle, to je stvar izbora. Vi se možete zapravo definirati kao politička opcija, ali ne trebate umjetnost da biste iza nje skrivali. Tako će određeni, da tako kažemo, umjetnički pokreti, odnosno određeni umjetnici, doslovce pojedinci, dakle, u umjetnosti, koristiti tu platformu da bi se obračunali nekim službenim politikama, doslovce, dakle, na način da politike ili protagoniste određenih politika, ili ne samo politika, nego zapravo svjetonazorskih koncepata, nazivaju nazadnim, zaostalim, dakle, svim onim spektrima koji imaju jedno negativno evolucijsko značenje, a koje čak dovode do razine kada ih nazivaju kvazi intelektualnim, što je u osnovi pojam koji također izaziva negativnu emociju. Dakle, koriste umjetnost, ponekad i umjetničke tehnike, da bi u biti pozvali na neki način i na neki oblik političke borbe, koji onda predstavljaju kroz neki, dakle, taj paralelni materijalni i kulturni svijet, odnosno strukture, gdje se ukazuje na političke dimenzije umjetnosti kroz moduse političke, dakle, proizvodnje i konzumacije. Nerijetko, dakle, te, možemo doslovce reći, umjetničke, ali subverzivne političke strukture imaju zapravo svoje mecene upravo u ovom korporativnom modelu kojega smo na početku spominjali. Dakle, gdje ti korporativni elementi, dakle, to su članovi uprava velikih mega poduzeća koji raspolažu u biti sa ogromnim kapitalom, jel, u biti na taj način, dakle, financirajući određene umjetnike i određenu umjetničku određeni umjetnički izražaj, dakle, njega identificiraju sa jednim širim društvenim pokretom i društvenom platformom, koja onda zapravo treba pokazati tu strukturu i sve one koji je slijede kao političke oponente, jel? Što zapravo nema mnogo veze jedno s drugim. To je, recimo, onaj element kada vi nastojite manjinske zajednice, na primjer, iskoristiti i kroz umjetnički izražaj da biste zapravo perfidno, jel, oponirali službenim politikama ili onom nekakvom tradicionalnom umjetničkom izražaju koji je do tada bio načelno prihvaćen. Dakle, ne mogu se umjetnički pokreti niti umjetnosti zapravo nametati, pogotovo ne u trenutku kada oni prosječnom, dakle, čitatelju i, da tako kažemo, konzumentu te umjetnosti nisu dovoljno razložni. Vi možete umjetničku publiku šokirati sa određenim elementima, jel? Međutim, i taj šok zapravo mora biti pozitivan i on mora nositi jednu duboku zdravorazumsku poruku, jel? Međutim, ovdje nailazimo trenutno u hrvatskoj suvremenoj umjetnosti na jedan, da tako kažemo, agresivan umjetnički pristup koji često zapravo ima tu političku komponentu koja je zapravo kroz strukturu financiranja itekako vidljiva. Da tako kažemo, jedan dio, da tako kažem, društvenih elita uspio se prebaciti, ukoliko nije htio intervenirati u ovaj, da tako kažemo, intelektualni aspekt, jel, odnosno kroz tu dominaciju, dakle, položaja u društvu, recimo kroz sveučilište, dakle, taj dio pojedinaca prebacio je jednostavno svoje djelovanje u ovaj subverzivni
umjetnički element, međutim to je umjetnost koja se zapravo bavi svime, samo ne umjetničkim izražajem i gdje jednostavno sve postaje, dakle, relativno, sve se dekonstruira, jel, i bavi se, dakle, to je umjetnost koja se zapravo bavi svime, samo ne umjetnošću, i ono što bi možda trebao biti primarni posao diplomiranih sociologa i svih onih koji dubinski promatraju i promišljaju društvo, postaje zapravo danas zadatak likovnih umjetnika koji primarno zapravo ne razumiju određene društvene zakonitosti, ali ni povijest samih društava, pa zapravo ne vide koliko su možda opasni u tom elementu. Evo ga, ja bih završila onda sa tim dijelom predavanja za danas. I ako ima kakvih pitanja, možemo se naravno razgovarati o njima. E, u redu, ako neki sudionik ima pitanja, može se javiti ili na mikrofon ili opisati u chat. Ok, možeš li mi, molim te, pročitati? Vidjela sam samo dio, brzo mi je pobjegao, molim te, pitanje. Ima li suvremena umjetnost? Dino? Pardon, evo me. Dakle, pitanje, ima li suvremena umjetnost uopće želju sudjelovati u oblikovanju društva? I postoje li neki globalni pravci u tom smislu i ko bi bili njihovi pokrovitelji? Dobro. Dakle, ovako, ono što suvremena umjetnost želi, da, ona želi naravno sudjelovati u oblikovanju društva, međutim, ne možemo reći zapravo da su to želje umjetnika. Općenito, kako god bilo, naravno, umjetnost uvijek kroz povijest želi promijeniti društvo, ali umjetnost želi pozitivno utjecati na društvo. Dakle, njezina namjera je bila izazvati pozitivne pomake u društvu. Međutim, suvremeni umjetnici, s obzirom da su izuzetno orijentirani na sustave financiranja, čine ih zapravo umjetnicima koji nisu nezavisni. Dakle, oni su zavisni od određenih politika, oni su zavisni od struktura koje ih financiraju. U tom smislu, dakle, ti umjetnici naravno imaju želju utjecati na promjene u društvu, ali na onaj način kako ih njihove, da tako kažemo, mecene instruiraju. Dakle, nekadašnji umjetnici, ako su imali sustav mecenata, najčešće jesu, dakle, oni su utjecali na to da recimo tog svog mecenu obilježe, jel? Da ga učine besmrtnim, da tako kažemo, u vremenu i prostoru. Jel? Međutim, danas imamo jednu perfidniju podlogu, a to je da je taj stvarni mecena najčešće nevidljiv i on će ostati nevidljiv, ali on želi utjecati na društvo. Međutim, želi društvo prilagoditi sebi, što nužno ne mora značiti da je to nešto što će za društvo biti bolje. Možda je najbolji primjer upravo jednog takvog djelovanja, čisto da shvatimo razmjere koliko globalno to pitanje može biti, i tu se sada, dakle, vraćamo na taj, upravo na taj globalni aspekt gdje pravac, odnosno smjerovi, su vezani za globalizam, i mislim da ću zapravo kroz to dati najbolji odgovor. Imamo sada korona krizu, jel? I imate, dobro, tu imate vrlo jasnog protagonistu u biti cijelog ovog segmenta IT revolucije koja se pokrenula, jel, kroz ovu korona krizu. Kada je jedan novinar ga je pitao bi li došlo do ovakve revolucije u korištenju IT sektora, dakle, iz svih tih viralnih pomagala i tako dalje, na kraju krajeva ovoga što i mi danas radimo, jel? I onda on rekao, da bi, ali zapravo nedovoljno brzo. To bi se dogodilo tek nakon 20 godina.
Nama je bilo u interesu i u biti cijelom tom sektoru koji funkcionira, dakle u tom obliku oblikovanja svijeta, a on je izniman, zapravo nama je bilo u cilju dakle, da se taj moment postigne što prije, jer i onda dakle, sva ova programska djelatnost, računarno programska, jel, mogla je biti puno bolje, da tako kažemo, naplativa. U tom smislu, umjetnički pokreti zapravo slijede upravo taj globalni pristup, jer sad više ne znači da se vi morate svidjeti samo toj nekoj jedinici, da tako kažemo, lokalne uprave ili publici u svome mjestu, u mjestu u kojem stvarate, nego vi u punom smislu riječi morate biti internacionalni. A taj globalizam ima svoje zakonitosti i one govore o, da tako kažem, negaciji u biti svega što je tradicionalno, što smatramo kulturno-baštinski vrijednim. Dakle, to su postale vrijednosti koje se zapravo u suvremenoj umjetnosti u jednom velikom dijelu ismijavaju i ovo što sam već prije rekla, dakle, one postaju na neki način nazadne. Najbolje se vide, da tako kažem, ti protagonisti te umjetnosti, ako evo recimo govorimo o Hrvatskoj, dakle vi vidite konstantno kroz objave, na primjer nagrada, tko su postali najveći pokrovitelji u suvremene umjetnosti u Hrvatskoj, na primjer T-Mobile, odnosno THT, jel? Dakle velike mobilne, velike internetske i mobilne kuće, odnosno kuće za mobilnu telefoniju, jel? Odnosno ovo što smo rekli, korporacije, odnosno Atlantic Group, jel, dakle, grupa koja je u vlasništvu obitelji Tedeschi. Jel. Tako da tu ni na koji način u biti ne možemo govoriti o repolitizaciji što je trebala biti u jednom trenutku na neki način osnovna nit vodilja te suvremene umjetnosti i ono što smo rekli u tom smislu nikako zapravo ne treba i ne smijemo se navoditi na zamku, u zamku poistovjećivanja globalizma i kozmopolizma, jer to jesu zapravo različiti pojmovi. Evo ga. U redu. Evo, još jedno pitanje od Dominika Tominića. Pitanje je, možemo li na tragu ovoga što ste objasnili uvjetno reći da je današnja umjetnost u službi ideje transhumanizma? Pa da, ja mislim da da. Mislim, iznimke će uvijek postojati i da pače, jel? Međutim, trenutno je prejaka ova globalistička mašinerija da bi takvi pojedinci mogli opstati. Naravno, da oni jesu, dakle, oni koji su oportuni, oni danas jesu avangarda, jel? A svaki onaj koji zapravo želi taj oblik neke zvjezdane prašine, jel? Da, mislim da će se ipak na jednoj razini prikloniti transhumanizmu. U redu, ima li možda još kakvih pitanja? Dominik se zahvaljuje. Čini mi se da je zapravo to. Ok. Ništa, da stigli smo pre kraj još jedne provedbene četvrodnevne radionice. Zahvaljujem svim sudionicima na sudjelovanju i zahvaljujem što ste uključili malo aktivnije u samu raspravu pri kraju. Ovim putem bih zahvalio, evo imamo još zapravo, još nešto. Aha, nije, samo su zahvale ostalih, Tihomira i Elizabete. Ništa, dakle, sljedeći tjedan, već sljedeću subotu, Vlatka ima novu radionicu. Svakako ću vam svima poslati naknadno obavijest s detaljima o svemu tome. Ništa, ovim putem zahvaljujem svima. Pozdrav i vidimo se. Doviđenja.